Ravnateljici Anki Posavac probudili smo sjećanje na 95. godinu. Bila je potpuno, dakle, škola devastirana, bila je knjižnica uništena u kojoj sada jesmo, ona je obnovljena. Nastavnih sredstava i pomagala gotovo uopće nije bilo. Uništen školski namještaj. Stizala je pomoć sa svih strana. Sjeća se tih dana i Marija, koja je nažalost 5 godina sa svojom obitelji bila prognanica. U školu u Okučane sam došla u 5. razredu. Bilo je jako puno djece iz različitih krajeva. Bilo je izbjeglica iz Vojvodine, Bosne i Hercegovine. Danas je učiteljica u toj svojoj školi i kaže baš kako nju danas djeca ispituju, tako su i oni tada svoju učiteljicu. Pa ja sam imala sreću što je tata bio hrvatski branitelj i on je kod kuće to objašnjavao i znala sam sve što se dogodilo. Iako me je zanimalo, na kraju krajeva oslobođen je moj dom. A tu su danas svoj dom pronašli mnogi doseljenici. Škola je pravi primjer multikulturne zajednice. Škola doista mora puno raditi na tome kako bi što više ovdje nekako poradili na tom zajedništvu, na tom suživotu, kako bi budućnost mladih ljudi koji ovdje ostaju bila što bolja. Sve manje učenika i prijatelja mojih ostaće ovdje, ali većina odlaze i odvajaju se od svojih roditelja. Se misliš vratiti onda u Okučane poslije? Gornji Bogičevci, selo koje je okupator potpuno sravnio sa zemljom, izgubilo je tada i svoju školu. Danas je izgrađena potpuno nova, ima 40 učenika, no 3 učiteljice upozoravaju. Mi smo svi bili prognani, mi smo se svi vratili, velika većina se zapravo vratila, ali žao mi je što mladi ljudi odlaze. To je problem kojim će se netko morati pozabaviti i privući mlade da ostaju. Baš kao što je ravnateljica osnovne škole u Okučanima učinila školu zanimljivom i po mjeri učenika. Jer želite li dobru poduku o zdravoj hrani, ispeći koju keramičku posudu ili naučiti kako se radi ukusan med, na pravom ste mjestu.